I bit ćete mi svjedoci, kaže Isus svojim učenicima. Gdje će učenici posvjedočiti da je Isus Gospodin? Pred drugima što vjeruju u Isusa Krista? Ne. Nego pred onima koji se protive Isusu i razapeli su ga na križ. Nakon toga, napustivši Jeruzalem, pred onima koji su ih prisiljavali da kade Cezarov kip. Lako je svjedočiti Isusa Krista i njegovo evanđelje usred neke kršćanske zajednice, gdje se govori o onome što je Isus učinio u našem životu. Nakon priče slijedi i aplauz. Nadajmo se da je aplauz za Isusa Krista, a ne za onoga koji je opisao djelo spasenja koje je Isus Krist učinio. Teško je svjedočiti za Krista i njegovo evanđelje pred osobama protivnim Kristovu evanđelju. Na primjer, nađeš se u društvu u kojemu se govori o gej braku i mnogi od prisutnih u tome ne vide ništa odvratnoga. Bili bio spreman braniti brak onaka kakvim ga želi Isus Krist. Drugi primjer, bolničar si, vidiš i znaš da ginekolog radi pobačaje. Imaš li ljubavi i hrabrosti da mu kažeš: doktore, nije ti dopušteno ubijati ljudske živote? Primjeri su mnogobrojni, ali su dovoljna ova dva što sam ih naveo. Duh Sveti je onaj koji nam daje hrabrost da svjedočimo Krista i njegovo evanđelje. Nažalost, mnogi katolici ne poznaju osobu Duha. I uistinu je velika sramota za mnoge katolike nepoznavanje Duha Svetoga, koji nije neka energija, nego osoba. Jedno znam, kada trebam svjedočiti Isusa Krista pred muškarcima i ženama koji su protivni evanđelju Isusa Krista, Duh Sveti mi daje da govorim hrabro, pravu stvar i pravim tonom. Amen, amen, aleluja.